Nezavisna revizija tek bi trebala utvrditi stvarno stanje u kakvom se nalazi Hojnički reumat. Posljednjih godina inače se govori o brojnim nepravilnostima u poslovanju ove ustanove, kreditnim revolving zaduženjima, čak i o posuđivanju novca od privatnika za isplatu neto plaća kako bi se očuvao privid normalno. Činjenica da se Reumal ne može prijaviti niti na jedan tender bio je znak za alarm. Da se ne uplaćuju doprinosi prema penzionom, prema zdravstvenom, da su nagomilane obaveze prema dobavljačima, da se ne izmiruju redovne rate prema Razvojnoj banci, da postoji onaj najgori mogući scenarij, nikoga ne prepadam, ali blokada računa. Upravo ove informacije bile su povod za hitno djelovanje, te od upravnog odbora zatraženo da smijeni direktora Eldana Lokmića, što je učinjeno. Lokmić je podnio u pisanoj formi pismenu ostavku koju je obrazložio da je izgubio povjerenje. Nakon informacije o njegovom razrješenju zabrinuto zbog budućnosti Reumala, od kojeg uz njegovih 400 uposlenih indirektno živi cijela Hojnica, pojedini vijećnici isticali su da je ovo trebalo uraditi mnogo ranije. Traže i smjenu upravnog odbora koji, kako su ustvrdili, zajedno s menadžmentom Reumala osnivača godinama dovodio u zabludu. Tadašnji menadžment, a mislim da je neko od vas kolega bio i prije 4 godine, napravili takvu zbrku u tom statutu i tačno naveli, nacrtali čovjeka imenom i prezimenom Eldar Lokmić da bude direktor. 2016. je poslao s gubitkom, tražili smo i tada da se smijeni direktor i da vi izmorali, osta vi niste tu radili. Priče o smjeni upravnog odbora nisu nove. One se provlače čitavo vrijeme i moje mišljenje da je debelo inkorporirano sve u upravni odbor. I da će njegova smjena doći na red. Prioritet je uvesti vršitelja dužnosti, koji je dobio jednoglasnu podršku da bi se zaustavila propast Reumala, a onda slijedi generalno pospremanje. I mislim da je ovaj novi moment u kojem će Reumal sigurno u budućem periodu biti više informacija, što dolazi iz Reumala, i mislim da će poslovanje, ako Bog da, biti bolje. Ukoliko se to ne desi, Reumal, u koji se stoljećima dolazilo zbog vode koja liječi, mogao bi se pridružiti podugačkoj listi propalih bosansko-hercegovačkih firmi. Zato je umjesto termalne vode jedini lijek onaj na sudu.